sapevo. Sì, naš prijatelj večeras je zapravo jedan od osnivača za grad, to je zanimljivo. Međutim, kako je skroman, nikad mu nije palo na pamet da bi on recimo trebao imati drugu izložbu. A mene je palo ove godine na pamet da to treba napraviti, jer smo malo zakasnili sa prvom izložbom, nešto smo uređivali, malo prostor i tako. Ja kažem i ovdje imaš ti materijale, imam. Donesi, hvala Bogu da je to, tako smo to uspili dogovoriti. Evo danas imate ovdje, slušaj, ispred sebe jedan zaista zanimljiv, mogu reći nekim segmentima spektakularan posao. Da sam negdje drugdje u Julije, ali to je već prazan, pa me to nervira, možda bi drugačije sve skupaj. Ali nije bitno, evo vi ste došli ovdje i to je veliko, to je dovoljno potpuno. Mi živimo za pjesak, pa makar bilo 5 minuta. Dakle, Julije ne samo što je jedan osnivača za Darta, Julije je branitelj i to sa 20 godina išao ga. I to nikad on ne spominje kao da je to takav, jednostavno je skroman i čovjek, takav je, tako je onda odgojen. Večeras su njegovi radovi ovdje posebno obratite pažnju, ja bih vam samo skrenuo pažnju na ovaj strip ovdje. Vrlo zanimljiv, to je povijest, to je majstor iz mora, to je povijest, nećemo vas sve otkrivati jer ne smijemo. I ovaj vrlo zanimljiv tekst ovdje koji je Julije iskopao u jednom časopisu koji govori o prvom stripu hrvatskom koji je zapravo zadnastan. 860. I ovoga, pa ćete vidjeti i to je, ne znam kako, onaj ko se bavi stripom, naravno, on to opet bude reći. Ja ću sada zamoliti profesora dr. Levača da on onda nešto kaže o ovom stručnom smislu. Koji inače je da se umiješam kada je frankofonski strip kao kolegi na Zadarskom. Da, vrlo zanimljivo. Imamo i frankofonski strip, ali ne znamo što je strip. To je izvolite, prosim. Evo, pozdravljam vas i zahvaljujem što ste došli u velikom broju. Tu je sad jedna velika emocija.